kao ljudi pričali smo sad o tom sustavu preživljavanja, znači kad se taj mozak, kad se on budi. Na primjer, praćo u što je njemu bilo najvažnije? Njemu je bilo najvažnije da on preživi. Njim, on je bio cijelo vrijeme samo u sustavu preživljavanja, nije razmišljao o umjetnoj inteligenciji, on nije imao, jel, tad se taj dio mozga je bio najaktivniji i njemu je bilo samo kako će šta povesti kako će spavat, kako će biti u toplome, te, te neke sustave preživljavanja, da ima vatru, da preživi. Onaj dio emocionalni koji je njemu bio najvažniji je to da ima svoju grupu kojoj pripada. Mm -hmm. Jer tada, ako nisi imao svoje pleme kojem pripadaš, taj osjećaj pripadanja, da si tu na sigurnom, ako te pleme izbaci kao pračovjeka u šumu, pa ćeš ti preživjeti. Osuđen si na propasti. Osuđen si na propasti, smrt. Yeah. te neka divlja životinja. Znači, to je bio jedan od emocionalno najvažnijih osjećaja čovjeka koji je i dan danas instaliran u naš nervni sustav. Bez obzira što smo mi danas toliko, mi možemo danas preživati, preživiti gdje god hoćemo. Šta, mogu biti sam. Ne. ne. Nama je toliko potrebna interakcija s ljudima. Nama su toliko potrebna to pleme, jer to je prirodno. To, to ne treba, ovaj, ne treba se tome čuditi. Jednostavno su nam potrebne druge U učionici je izuzetno potrebno da... Djeca imaju to osjećaj da je ova grupa u kojoj ja rastem, u kojoj ja učim nešto što ja pripadam tu. Da sam tu to me ne suđuje tu me niko neće osuditi, tu mi se niko neće rugati. Tu mogu biti ono što ja i unutar sebe u duboko jesam. I kakav god jesam, prihvaćen sam. E to je okruženje koje mi, zato ti se vole tu biti. Jer se stvara okruženje, svi smo jedna grupa. Mi učimo i radimo za našu zajednicu. Ne radim za sebe. Zato je važno bilo meni jako da otvorim školu koja nema ocjena. Jer tu ocjene ruše tu dinamiku i nemoguće ostvariti. Jer ti kad tad učiš, dobiješ ocjenu i na neki način ta ocjena te jel, etiketira, ako si dobar ako si pet onda si dobar ako si četiri već više nisi tako dobar a ne daj bože tri ispod da ne govorim dalje jel? onda si već etiketiran u razredu kao nisi dovoljno vrijedan pogotovo ako se ti još trudiš da dobiješ nešto pa onda ti to ne ide tad se gubi taj osjećaj duboko vrijednosti ja sam se trudio radio nisam dobio dobru ocjenu a ocjena postaje sve mm -hmm. ocjena postaje ta koja određuje čovjeka ko je on zapravo koja je vrlo jedna nebitna točka i onda je bilo isto tako u tim početcima, u prvim godinama je bilo kako će djeca učiti ako nemaju ocjena. Mm -hmm. To je bilo prvo pitanje, zašto bi nema šansu da će. Danas postoje vjerovanje da djeca ne mogu učiti ako nemaju ocjena. To nisu motivirana ocjenom. Znači da je motiv ocjena, to je totalno krivo. Motiv je znati želja, ljubav. Mislim, motiv mora biti, pazi, mi smo stvoreni, govorili smo sad o sustavu preživljavanja, znači mi smo stvoreni, naš mozak ima najvažnije dvije funkcije. To je da preživi i da nam pomogne ta amigdala i to, cijeli taj sustav je tu da preživimo. Jer pazi, on isto reagira kad mi vidimo nekakvu opasnu, ne znam, zmiju. On će reći bježi. Ako vidimo auto da ide prema nama, on će reći bježi. Zato što će nas auto udariti. Ako vidimo da bilo što, znači aktivirat će se da mi zaista bježimo. To je sustav koji nam je pomogao da preživimo, jel tako? S druge strane imamo sustav, taj znači, mozak je organ koji je jako važno da preživimo najprije. Druga stvar koja je važna kod mozga je da rastemo. Bez rasta nema života. Ako ne rasteš, ti uvijek preživljavaš. A preživljavanje nosi sa sobom teške emocije. Ti kad vidiš da će te auto udariti, nisi u dobrom stanju, ti bježiš ako si doživio nekakvu prometnu. To su sve teške emocije. I ako si ti u sustavu preživljavanja, ti non stop, ako si ti osoba koja je imala u djetinstvu nekakva iskustva u školi, ti si non stop u sustavu preživljavanja. Kako će dijete kojemu je uključen sustav preživljavanja učit. Kad smo rekli da tad ovaj dio mozga je zatvoren, mm. ne funkcionira, to je gotovo, to je zatvoreno. Znači, mozak ima da bi, da bi, se, da bi mi kao ljudi se osjećali dobro, prvo moramo preživjeti, drugo moramo rasti. I rastemo cijeli život. Nema rasta, završio sam fakulte, dobio sam pet i sad više ne trebam ništa. E sad, ocjene rade to da ja nisam motiviran da rastem i da učim. Jer mozak voli učiti. Oni po prirodi smo, mi djeca su znati žena. Da. Djeca dođu s tim, šta je ovo? da šta je ovo mama, kakav je ovo, od čega je ovo. Dotakni, pomiriši. Ono kad kažemo ima joj tisuću pitanja dnevno. Da. Eto, to je, to je čovjek. Oni su tada slobodni, sretni, zadovoljni, imaju tisuće pitanja, mama reci mi ovo više ne možemo odgovarati koliko bi ona htjeli znati. I onda ta pitanja polako pođu bi, u osnovnoj školi baš ne postavljaju tisuće pitanja šta je ovo i šta je ono već im je svega dosta i žele uraditi taj domaći rad i bježati negdje od svega jer da. više im to nije interesantno za rast ni za razvoj već im je očuli ja sam ovo preživjeti više, očuli ja preživjeti te ocjenu ću